braći i sestre, evo nas nazad, nastavljamo dalje sa našim učenjima. Današnja će lekcija biti završna lekcija o Isusu Kristu kao našem učitelju, našem Bogu. To ne znači da u budućnosti nećemo raditi još lekcije o Isusu Kristu, našem Bogu, o njegovoj božanstvenosti i o puno drugih stvari vezane uz Krista. Prvo želim samo napomenuti jedan vers da vam ostane u glavi tijekom ovog učenja. To je Ivan 10:30. Ivan 10:30 koji kaže: ja i Otac moj jedno smo, rekao je Krist. Znači, Otac i Sin su jedno. Ako si pratio dosadašnje lekcije, neće ti biti problem shvatiti. 1. Ivanova 5, zapišimo se ovako, 1. Ivanova 5:7. Prva Ivanova 5:7 koja kaže: jer troje su što svjedoče u nebu, Otac, Riječ i Duh Sveti, i ovo troje su jedno. Otac, Duh Sveti kaže riječ, a rekli smo da je Sin Božji riječ. Ivan 1 od 1. do 4. versa ili stiha. To smo već prošli, samo napominjem. Ali ovo je da važno zapamtite, da Otac i Sin ili riječ su jedno. Otac, Riječ i Duh Sveti su jedno. Jer bit će nam vrlo važno kroz ovu lekciju da to zapamtimo, držimo u glavi. Zato što nekih priča u Starom Zavjetu ili u Novom Zavjetu možemo naći u Starom Zavjetu ili iz Starog Zavjeta u Novom, iz Novog u Starom. Na prvi primjer i najbolji primjer je, recimo, imamo Abraham, njegov sin Izak i Jakov, i ovdje imamo Isus Krist. Važno je ovdje, Jakov je imao 12 djece. Imao je 12 djece, gdje su 11 braće prodali Josipa. Josip je bio prodan u ropstvo u Egipat. Prodan u Egipat. Egipat u Bibliji ima sliku svijeta. 11 braće su prodali Josipa. Oni su to mislili za zlo. Na kraju je ispalo kao njihovo spasenje, koje čitao priču znače. Prodali su ga zato što on imao 2 sna u kojima su se oni, 11 braće, njemu poklonuli i zbog svog ponosa, znači nisu imali poniznost, nisu se htjeli poniziti nad najmlađim bratom Josipom. Odnosno nije bio najmlađi, najmlađi je bio Benjamin. Čini mi se da je Benjamin. A ako želite znati, naći ćete to u knjizi Postanak, od 37. poglavlja do 50. poglavlja. Tu se cijela priča nalazi o Josipu, njegove braći što su ga prodali, kako je Josip ispao spasenje. Njegova braća prodali su ga za 20 srebrenjaka.
ako do sad već nisi shvatio ili možda razumio ili sumnjao, kad sam spomenuo 20 srebrnjaka, sjetio si se priče kako je Krist prodan za 30 srebrnjaka. Od njegovih 12 apostola izdao ga je ili predao Juda Iškariot. Juda Iškariot. Ovdje u ovom slučaju 11 njih, čim što više jedan od njih, od braće, htio je kao spasiti Josipa i pobrati svu slavu od oca da ga otac nagradi kao što je spasio Josipa. Nije mu ni to uspjelo i to je bilo čak podlo, nije bilo dobro. Ovdje Juda Iškariot je prodao Isus Krista. Nemojte misliti da su oni 11 bili isto bez grijeha, isto također su bili i imali su problema sa nevjerom, sa malo vjere, i imali su problem sa tvrdim srcem, tako da, ali je naglasak na Judi Iškariot. On je prodao Isusa Krista za 30 srebrnjaka. To želim pokazati kontrast Bibliju, da ćete mnoge stvari koje ćete čitati u starom zavjetu naći u Novom zavjetu. U Novom zavjetu stvari, priče, versove, stihove, riječ naći ćete u Starom zavjetu. I zato je važno da studiramo i učimo riječ Božju, da razlažemo riječ istine, da dan i noć nad njoj bdijemo, jer onda ćemo nam puno više vidjeti i što najbolje, kao što smo rekli jedno naše učenja, imat ćete bolju i veću spoznaju Bogu tko On je, kakav je On i koji je njegov plan za tebe. Sad kad si ponovo rođen i spašen, si ima život vječni, ovaj ostatak svog života na ovom zemlji, da vidiš, da uočiš njegov plan za tebe. Što je pripremio za tebe. Tako da pogledajmo Postanak 37. (37), 27. i 28. stih. Knjiga Postanka 37. Ko ne zna, to je prva knjiga Biblije. (37), 27. 28. vers. 27. Jako sam uzbeđio, zato sam se vratio nazad i mogu služiti Gospodinu učiti sam studirati i pomoći vama, braći i sestri. Sestro, uistinu je veliko mi zadovoljstvo što napokon mogu činiti nešto dobro i činim njegovu volju, ne svoju volju. 27. vers i 28. vers. I dogodilo se vrijeme porođaja njena, krivi kapital, 37. Hajdemo ga prodati Išmaelcima i neka se ruka naša ne digne na njega, jer je on brat naš, tijelo naše, i braća su bila zadovoljna. Znači oni su kovali planove kako se riješiti Josipa, jer Josip i njima govore da će jednog dana oni se pokloniti i past na koljena, biti ispred njega. To oni nisu mogli nikako shvatiti. To je ono što danas čovjek ima problem s time, je pasti na koljena i biti sluga, učenik učitelju i sluga Božji. To je problem, zato i mnogi danas će odbiti ovu riječ, jer riječ Božja će ih prozvati, bude ih prozvala tako što će im otkriti njihov grijeh i znaju da su krivu i ne želi to prihvatiti, jer ako odbiju Boga to je najlakše, onda ne moraju se suočiti sa činjenicom da su griješnici i da imaju grijeh, da li raj postoji ili nebesa, da li pakao postoji ili ognjeno jezero. Vrlo jednostavno, najbolje onda naprave tako da odbiju i onda ne moraju odgovarati nikom. To oni bar misle. A vidjeli smo u lekcijama do sada da će svaku koljeno pasti, i ono na nebesima, i ono na zemlji, i ono pod zemljom koljeno će pasti i sva usta će priznati da Isus Krist je Gospodin. Da Isus Krist je Bog, kralj svih kraljeva i gospodar svih gospodara. Pogledajmo. U to su ondje prolazili midjanski trgovci,
onda su podigli i izvukli Josipa iz jame. Prije toga bacili su ga u jamu, u bunar. Te su Josipa prodali Išmaelcima za 20 srebrnjaka, a oni su Josipa doveli u Egipat. Josip je bio prodan Išmaelcima, Išmaelci su ga odvesli u Egipat, tamo ga je kupio jedan faraonov čovjek i postao je sluga. Znači, a na kraju priče vidjet ćete da je on, baš on, je njihovo spasenje i da je na kraju priče od 37. do 50 poglavlja, oni će se itekako Josipu pokloniti ispred njega. Tako Isus Krist je bio prodan od ljudi iz Škareta Novom Zavjetu. Pogledajmo Matej 26.2. Matej 26.2. Ima još nekoliko drugih stvari koje bi podijelio s vama vezano uz godišnji, što je sve bilo, što se desilo. Uistinu bilo je blagoslovljeno od Boga. Moja tetka Blaženka od mog oca, odnosno mog tate zemaljskog, sestra njegova se spasila, ponovo rođena je. Uistinu mi je drago. Bilo je još puno dobrih plodova i odlično je kad čovjek spoji godišnji odmor i još uz taj godišnji odmor dodaš službu, Bog blagoslovi jako puno. Nagradite i bilo je nagrada da nisam ni vidio i ni mislio, ni sanjao da će biti da će se desiti. Bog je uistinu veliki milosti, braće i sestre. Hajmo dalje sa temom. Matej 26.2. Poanta je bila u tome da bih htio podijeliti nešto s vama. Matej 26.2. Znate da je za 2 dana svetkovina Paske i sin se čovjek predaje da bude razapet. Predaje ili izdaje? Predaje. Nekoga je predao. Predao ili izdao. Odao, kako hoćete. Juda i Škarija. Izdan. Izdaja. Ili predan. Predaja. Kako predaja? Predao je Isusa Krista u ruke farizejima i saducejima, pismoznancima, koji su ga opet predali Pilatu. Da ne idemo dalje. Znači, izdan, izdaja, predan ili predaja. Juda i Škarija. Izdajnik. Izdajnik. S njim je sjedio, jeo i pio. Pogledamo 14. i 16. vers u istom kapitalu. U istom kapitalu. Tada je od 12 zvan Juda Iškariotski otišao glavarima svećeničkim, farizejima, saducejima. Razlika je tome da jedni su vjerovali u uskrsnuće, drugi nisu vjerovali u uskrsnuće. I rekao im je, što ćete mi dati pa ću vam ga predati. Predati, izdati. Oni su ugovorili s njim 30 srebrenjaka. I od tada je tražio priliku da bi ga izdao. Juda Iškariot imao problem sa srcem. Njegovo srce je volilo novac. I to ga je pokvarilo. Zato je to i učinio. Jer on je sa Kristom i 12-oricom, odnosno njih, Isus Krist i 12 apostola, od njih sviju on je imao vrećicu sa novčićem, odnosno novcima u sebe. Njemu je novac bio stalno uz njega. On je bio kao, ajmo reći, blagajnik 12 apostola i Isusa Krista. Novac je bio stalno uz njega. 24 sata. Pokvari ga, postao je gospodarem njegovim srcem. Kogu imaš onaj gospodaru prsten, onaj prsten. Onaj Frodo, kako se zvao, on nosio stalno onaj prsten i prsten, sve više i više ga obuzimo. Tako se desilo i sa Judom Iškarijotom. Novac je bio non stop uz njega. Tova prisutnost je pokvarila njegovo srce i zato je činio nešto za što uopće nije razmišljao. Na kraju se pokajao i onda što se napravio? Objesio se, ubio se. Zato što je tek onda vidio što je napravio. Ali
ima još tu mnogo toga što se dešlo sa Judom Iškarijetom. On je bio i pod utjecajem đavla. Tako da, ne idemo sad u detalje. 14.16 vidjeli smo znači tih 30 srebrnjaka. Što smo ovdje već i napisali. Matej 27.3. Samo idući poglavlje kaže, znači Matej, napisat ću ovako 27.3. I kaže, tada se Juda koji ga je izdao, znači predaja, izdaja, ista stvar, prenosi ga u ruke farizejima, saducejima, svećeničkim glavarima, ili ga izdao, isto je. Razumiješ? Predaja, izdaja, isto značenje. Nekada Biblija koristi recimo riječ zmaj, a mi odmah mislimo na nekakva mitološka bića koje su nam se predstavljala na televizoru, crtićima i ne znam što. U Bibliji zmaj je zmija. Odnosno, đavao. Ili sotona. Puno ima riječi koje možeš opisati sotonu. Kao đavao, kao zmija, kao zmaj. I stara zmija, kao neprijatelj Božji. Mnogo. Pogledamo Matej 16.23. Matej 16.23. Matej 16. Još uvijek smo u Mateju. 23. Izvinite što ne pišem lijepo. Nadam se da vidi se. Ako se ne vidi dobro, a trebalo bi se vidjeti, mislim da snimam u visokoj rezoluciji. 16.23, braćo i sestro, ali se on okrenuo i rekao Petru, odlazi od mene Sotono, ti si mi sablazan, jer ti ni ne naslućuješ što je Božje, nego što je ljudsko. To vam je primjer da čak jedan apostol, zvan Petar, a nije samo Petar, to je bio i Juda Iškarijot, može biti na kratko vrijeme pod utjecajem đavla, sotone. I to vidimo, to je u Bibliji. Zato Petar ne može biti stijena na kojoj je Krist sagradio crkvu, na kojoj vrata pakla neće uspjeti pobijediti, nego ima mnogo instanca u Bibliji kada se o nečemu govori, na primjer u tom slučaju kad je Krist govorio Petru, on je pokazivao na sebe, a ti Petre na ovoj stijeni. Petar znači samo kamen. Kamenčić. Ni Petar, ni ja, ni niko ne može i nije, niti će biti ni blizu Isusa Krista. Jer on je jedan jedini rođeni sin Božji, izvršio potpunosti volju Oca u 100%. Do smrti na križu. Taj put mi ne možemo proći, to je prošao samo Isus Krist. Tako da Petar nije stijena, nego Isus Krist je stijena. Puna Biblija je stihova, samo odite u Stari Zavjet, recimo pročitajte psalme, pa ćete naći u psalmu mnogo instanci gdje se govori da je Isus Krist stijena, da je Bog stijena. I da pametan je čovjek koji gradi na toj stijeni, ne može graditi na kamenu, na Petru, na čovjeku, on je samo 100% Bog, 100% čovjek, izvinite. A Krist je 100% čovjek i 100% Bog. Petar ne. Jer kad dođu čovjeku tribulacije, nevreme, potresi, poplave, srušće nam se ta kuća. Jer smo kao budale koji su gradili u biti kao na pijesku, ali gradi na ovoj stijeni. To je kao da gradiš na kamenu. Kad dođu tribulacije, poplave, potresi, ostaće ti stajati tvoja kuća. To je parabola koju Isus Krist pričao, on je mislio na sebe. On je rekao,
na ovoj stijeni, on je pokazivao nas, ima mnogo primjera. A zato je važno da učiš, studiraš, čitaš Bibliju svaki dan, dan i noć i razlučuješ riječ istine. Baš zato. Jer inače ćeš dobiti mnogo nezdravih, loših učenja. Što je zlo, to smo vidjeli u prošloj lekciji. 2. Timoteju 2.15 imat ćeš onda zdrav nauk. Zdrav ti nauk treba. Zdrav nauk. Onako kako Bog želi, nekako neko se osjeća ili misli ili interpretira ili želi ili vođen bilo čime. Ne, mi se ne vodimo po onome što vidimo, nego po vjeri. Po vjeri. Mi hodamo u vjeri u Boga. Ne po onom što vidimo. Ne po onom što vidimo. A ako budemo hodali po onom što vidimo, daleko ćemo se nahodati. Luka 22. 3 do 6. 22 Luka 3 do 6. Tada je Sotona ušao u Judu, evo ga, dolazimo do dijela Juda i Škarijot, ovo sam morao uvesti obavezno primjer Petra. Za oni koji su bili ex-katolici ili možda za katolika koji gleda da vidi da i Petar je bio pod utjecajem Satane. Evo pogledaj ovdje, Luka 22, 3 i 6. Tada je Sotona ušao u Judu. Sotona ušao u Judu. Da, to znači da može i nas iskoristiti. Našu djecu, da nas isprovocira, da se zove bijes u nama, da možda istučeš dijete ili da ne znam Bože nešto drugo napraviš ili ne znam što. Samo da pogriješiš, da padneš u grijeh. Da, moraš shvatiti sad kada si dijete Božje i počneš živjeti po njegovoj riječi. Sotona te mrzi i želi te navesti na grijeh na svaki mogući način. Samo da bude ti smaknut ili uklonjen blagoslov Božji. Samo da pogriješiš i onda će ići Bogu Ocu i prstom pokazivati na tebe. To je njegov posao sad kad si ponovo rođen. Ako nisi ponovo rođen, živiš u grijehu, u svijetu, u tijelu, onda Satanu ni ne zanimaš. Zašto? Zato što nisi uopće ponovo rođen, nisi spašen, jer ne možeš se pomoliti i nema život vječni, sve što je on izgubio. On ne može se više moliti, on ne može biti spašen, on nema više život vječni, ima život vječni, da, ali u ognjenom jezeru, u paklu, u jezeru ognjenom, tamo je njegova zadnja lokacija i svi oni koji kao i on odbio Isusa Krista. On je odbio Isusa Krista i on je mislio da onog trena kad stavi na križ Isusa Krista, da će on Krista pobijediti i da će moći biti ono što je htio od početka Bog. I njegov zbog ponosa je pao. To je prvi grijeh. Nije prvi grijeh ono što je Eva napravila, nego što je Lucifer napravio, Sotona, đavao, zmija, zmaj, ponos, i on je stavio Isusa Krista na križ i mislio da će ga pobijediti. Mislio da će pobijediti Isusa Krista, ali ima nešto što nije znao da će doći novi zavjet i da će novi zavjet biti zapisan. Nije ni sam razumio sve što mu je Krist pričao, on je bio uvjeren da kad je stavi na križ da je gotovo, igra je završena. Ne, tek onda počinje Isus Krist je uskrsnuo. On to nije znao šta će sve tek doći, da će Bog se okrenuti prema paganima. I tako dalje, i tako dalje. Zato je mislio da će ga moći ovdje poraziti. Odnosno prije toga da će ga čak i uspjeti iskušavati, da se pokloni đavlu, da se pokloni njemu. Sotona je, nemojte se zezati, Sotona je neprijatelj koji je 24 sata zauzet s nama. Pravim kršćanim, ponovo rođenim kršćanima. Novim bićima u Kristu.
On je zauzet s time da nas navede na grijeh, svejedno iako si spašen, samo da živiš i ostaneš u grijehu. Mnogo braće i sestre od nas, uključujući ja, ili smo se borili ili se borimo protiv nekakvih ropstva, loših navika koje smo u cijeli život radili prije Krista. Pa nam se teško riješiti nekih stvari. Ali mnogo toga ide kroz molitvu i post. Sotona ušao u Judu. U Judu je ušao. 3 i 6 i kaže, koji je bio jedan iz broja 12-torice. Juda je bio jedan od apostola. I otišao je ugovoriti s glavarima svećeničkim i zapovjednicima kako bi im ga izdao, predao ili izdao. Na to su se oni obradovali, te su govorili da mu daju novac. Oni su se obradovali. Prije toga već su ti poglavari svećenički plaćali ljude za lažno svjedočanstvo protiv Krista. A on je pristao i tražio priliku kako bi im ga izdao mimo mnoštva, znači van mnoštva. Jer da se to učinilo dok je bilo puno ljudi prisutni, ne bi im prošlo. Onda bi bilo velike bune, zašto je bilo mnogo ljudi uz Krista. Mnogo učenika je on imao. On imao 12 apostola i ti apostoli su učenici, ali oni su apostoli. Ali Isus Krist je još poslao i van njih 12 mnoge da idu propovijedati ono što ih je on učio. Da ćete vidjeti u knjizi Luke, vidjet ćete u Novom Zavjetu. Morate čitati Bibliju. A prije nego što čitaš, zatraži pomoć od Oca da ti otvori oči, da ti pokaže istinu u cijelosti, da ti da otkrivenja, da te nauči, da ti pohrani svoju riječ u tvoje srce, u tvoj um, ta riječ da te očisti od grijeha, od sve nepravde i lošeg zla i da ti pomogne jednostavno živjeti po njegovoj volji, da ti ostane u srcu, da te spriječi da griješiš. I možeš ga slobodno moliti Boga da te nauči i strahu, jer strah je taj koji će te spriječiti. To smo vidjeli, prošli smo u prošlim lekcijama dosta toga u strahu. U jednoj lekciji smo jako puno pričali o strahu. Strah je to što treba biti pred našim očima od Boga, jer onda će nam to pomoći da ne griješimo. Onda nećeš moći ići i raditi u svijet što hoćeš. Zašto? Zato što se bojiš Boga. Jer znaš, ako to posiješ u tijelo, da ćeš i brat to u tijelu. Onda bolje da sijemo duhovno, pa ćemo biti brati i duhovno. Sotona ušao u Judu. I to se može naći, pogotovo ovaj tu dio, odite u knjigu Zaharija, Zaharija 9 do 14. poglavlja. U knjizi Zaharija 9 do 14. poglavlja ovo ćete naći, da se ovo proreklo da će biti u budućnosti, da je ovo proroštvo, što se na kraju i desilo. A vidjeli smo i u Starom Zavjetu da toga ima isto i u Starom Zavjetu. Zapamti, neke riječi u Bibliji kao što su zmaj, znači zmija, i da vidiš u Starom Zavjetu i u Novom Zavjetu. Sjeti se 9 metoda učenja Isusa Krista. Biblija je riječ Božja. I ako misliš da ćeš pročitati jednom Bibliju ili jedan kapital, nekoliko stihova i onda možeš reći da sve znaš i da si naučio, vrlo se gadno varaš. Jer si zaboravio da je to riječ Božja i Bog želi da ga tražiš i zato nam je zapovjeđeno da dan i noć učimo i studiramo i da čitamo riječ Božju. Nećeš od jednom čitanja svu pamet, svu mudrost, svo znanje dobiti, neće ti biti otkrivena, nego će ti Bog to polako pokazivati i otkrivati. Kao stepenice kojima ćeš ići, čitaš jednom, dobiješ nešto malo, pa drugi put, malo više si dobio, pa treći put si naučio tek osnove.
Da naučiš i osnove, da ti Bog pokaže i osnove, mora proći neko određeno vrijeme. Kao što smo rekli da smo znači kao bebe u Kristu. Pijemo mlijeko, osnovno da nam rastu zubi. Kad nam zubi narastu, onda će nam Bog Otac dati, znači kad budeš spreman daće ti više. Ali je potrebno, znači, vrijeme, to je proces. Isto kao što je proces kad dođeš Kristu da se očistiš od grijeha. Zato je vrlo važno da ostaneš dan i noć uz Boga. I da gledaš na svoj odnos s njime, svoje zajedništvo, da čitaš, da učiš, da studiraš, da se moliš, da postiš, da se pročistiš, očistiš, da rasteš duhovno, da te poboljša i učini boljim. Jer ako misliš da ćeš u 7 dana, 3 puta što si pročitao Bibliju, da ćeš nešto postići, nećeš. Tek onda ćeš otpasti i vraćaš u stari život. I onda ćeš biti mlak. Ako Bog nešto mrzi, to onda mlako, znači niti si topal, niti si hladan. Ili si topal, ili si hladan, znači ili ga odbi skroz, ili prihvati ga skroz. Bog ne voli da danas je uz mene, sutra neće, sutra ideš po svome, onda ćeš se prekosutra opet meni vratiti. To Bog ne voli, to nije lijepo. Ne bi nije to voli da recimo ja sam oženjen čovjek i danas moja žena mene voli, sutra me ne voli, ode drugom muškarcu, pa se vrati meni prekosutra. Tako i Bog to vidi. Nemojmo ići u svijet i lažnim i drugim idolima i idolizirati stvari. Ne mora biti samo lažni bogovi, lažna učenja, lažni učitelji. Može biti igrice, serije, filmovi, što god, nazovi kako god hoćeš. Sam znaš s čime se boriš ili s čime se borio ili borila. Tako možemo vidjeti u izlazak 7.20. Ne zaboravimo dalje, Otac i Sin su jedno. Ponavljam, vrlo je važno. Među ostalom, Bog je sve stvorio, sve vidljivo i nevidljivo, sve što mi znamo i što ne znamo. Što možemo pojmiti, što ne možemo pojmiti, što nam je otkriveno, što nam nije otkriveno. Sve izlazi od Boga, On je stvoritelj. Glavni uzrok, bez uzroka koji je stvorio sve. Bog je pokazao svoj autoritet i moć gdje je izlazak 7.20. Krivu knjigu sam otvorio, izvinite, otvorio sam knjigu Postanka. Vidim da vers ne može nikako ići uz temu. Kaže, onda su Mojsije i Aron postupili tako kako im je Gospod zapovjedio. Tada je on podigao štap i pred očima faraona i pred očima njegovih slugu udario po vodi u rijeci i sva se voda što je bila u rijeci pretvorila u krv. Znači, Otac Bog je pretvorio vodu je pretvorio u krv. Ne znam ni pisati. Vodu u krv. Taj udarac nije to što je pretvorilo vodu u krv, nego Božja moć. Bog je u trenutku, trenutku jedne sekunde se pretvorila voda u krv. To je Božja moć. A mi danas to ne možemo, jer nismo Bog, to može samo Bog. Jer mi ne možemo i gledajte, Bog je ovdje pretvorio vodu H2O u krv. Krv ima sasvim drugo svojstvo. U krvi se nalazi i voda i puno toga više nego u vodi. Promijenio cijelu materiju. To može samo Bog. Mi to ne možemo. Ja ne mogu uzeti drvo, iz drveta napraviti željezo. Jer ti možeš ti? Ne. Da li je to iko ikada napravio da je iz drveta uzeo cijepanicu drveta, udario prstom u cijepanicu i cijepanica se na istom trenu postala željezo. Ne, niti će ko ikada moći. Ako ko može, to je onda Bog. Mi ne.
Mi ne, ja to nisam vidio. Kao što i nisam vidio da je čovjek iz ničega napravio nešto, znači da ispred njega je bilo ništa i da je napravio nešto. To ne može. To može samo Bog. Pretvoriti sastav vode u krv. Znači iz H2O prešao je u vodu, plazmu, eritrociti i tako dalje i tako dalje. To može samo učiniti Bog. U toj priči i Mojsije predstavlja tipa spasitelja. Mojsije predstavlja tipa spasitelja. Znači, on je uz Božju pomoć, Božju moć i snagu odveo izabrani Božji narod, Izraelce, Židove, iz Egipta u slobodu. Odnosno, u obećanu zemlju, u kojoj teče med i mlijeko. Mojsije, Bog je radio tu i puno veća čuda. Ti razdijelio i more, poslije kad je Mojsije umro, poslije njega je nastao Jošua i za Jošua je razdijelio rijeku. Tako da mnogo čuda je učinio Gospodin Bog za Židove. Zato što su oni zahtijevali znak da bi povjerovali. Egipat, moramo naglasiti da je to slika svijeta. Egipat. Zapamti, svijet, kao što mi imamo današnji svijet, ne mislimo sad na Egipat današnji, nego na svijet. Znači sve što ima svijet, civilizacija, muzika, kultura, grijeh i tako dalje i tako dalje. Pogledajmo još nešto. Znači da bi Židovi povjerovali uopće, njima je bio potreban znak, oni su zahtijevali znak. Pogledajmo Ivan 2.18. Ivan 2.18. Židovi da bi povjerovali, oni su zahtijevali znak. Kaže, tada su Židovi odgovorili te mu rekli, budući da to činiš, kakav nam znak pokazuješ? Oni žele vidjeti znak. Židovi da povjeruju, njima su trebali znakovi. Znači, povjerovat ću samo ako vidim. Krist je rekao, blažen oni koji me nisu vidjeli, koji nismo, znači, vidjeli pola toga što je bilo, a vjeruju. Blaženi smo mi, jer mi nismo vidjeli ni Krista, nismo vidjeli ni Boga, nismo vidjeli ni čudesa, nismo vidjeli ni liječenje kao što su radili apostoli, nismo vidjeli ni kako je Krist liječio drugi, nismo vidjeli ni kako je Krist nahranio drugi, ni kako je Krist uskrsnuo drugi, nismo pola toga vidjeli. Ma što pola, nismo praktički ništa vidjeli. Vidimo danas drugačije. Doći ćemo i do toga. Njima su potrebni bili znakovi da bi povjerovali. Prvi znak što Isus Krist je napravio u Novom Zavjetu, stavit ćemo ovako. Prvi znak što Isus Krist napravio u Novom Zavjetu je isto baš u ovom poglavlju Ivan 2. U Ivan 2 od 1 do 11. Pročitat ću. Trećeg je dana bila svadba u Kani Galilejskoj. Ondje je bila i Isusova majka. I na svadbu je bio pozvan i Isus i njegovi učenici. Učenici se, ne znamo, ne piše koliko njih. Moglo ih je biti 5, 10, 70. A kad je ponestalo vina, njemu je rekla Isusova majka, nemaju vina. Isus je rekao, ženo, što ja imam s tobom? Moj čas još nije došao. Njegova majka rekla slugama, sve što vam on kaže učinite. A ondje je bilo 6 kamenih posuda za vodu, postavljeno za židovsko čišćenje. Svaka je sadržavala 2 ili 3 mjere. Isus im je rekao, napunite vodom posude za vodu. I oni su ih napunili do vrha. Tada im je rekao, zgrabite sad i odnesite ravnatelju gozbe.
i odnijeli su mu. Kad je ravnatelj gozbe okusio vodu što je postala vino, a nije znao odakle je, ali su znali poslužitelji koji su vodu zagrabili, ravnatelj gozbe doveo mladenca i rekao mu: svaki čovjek najprije poslužuje dobro vino, a kad se napio, onda lošije. A ti si dobro vino čuvao sve do sada. Ovo je kao početak čudesa učinio Isus u Kani Galilejskoj i očitao slavu svoju, te su njegovi učenici poverili u njega. Znači, Isus Krist je učinio znak, čudo. Čudo, znak. Znak. Te kad je to učinio, onda su povjerovali. Jer su vidjeli svojim očima na licu mjesta da se nešto desilo. Vidjeli su, kao što su i ovi vidjeli ovdje u Starom Zavjetu, da se voda pretvorila u krv. To je čudo. I ne možeš onda reći, ako ti jedan takav kaže ja sam Bog, onda ćeš mu povjerovati. I onda ćeš krenuti za njim. Kao što Isus Krist je rekao da je uskrsnuo, onda idem za tim čovjekom. Jer on može uskrsnuti. On je umro, bio je pokopan, 3 dana i 3 noći proveo je u paklu, u trbuhu zemlje i uskrsnuo. Prati sve što taj čovjek, odnosno Bog kaže, idem za njim. Jer on je rekao da je on život i uskrsnući, idem za njim. Ne postavljam pitanje, on je uskrsnuo. Ko je kada ikada uskrsnuo sam od sebe? Niko nikada niti neće sam od sebe. Jer nema niti moć, ni autoritet, to smo rekli, to ima samo naš učitelj, naš Bog Isus Krist, Sin Božji, dobio od Oca. Povjerovali su. Ali da dođemo još ovdje što je važno, da se razumijemo, Krist nije pretvorio vodu u vino kao alkoholno piće. Nikako. Malo prije smo vidjeli da i u Bibliji se govorilo i o zmajevima, odnosno se na zmiju. Kao što imamo, primjer sam uzeo, tijelo, Biblija govori u prvim Korinčanima da naše tijelo je hram Božji. Onda imamo crkvu Kristovu, odnosi se na nas. Nije uvijek sve, kad se govori jednoj određenoj riječi ili temi, nije uvijek sve doslovno. Vidjet ćemo i primjer. Isus je pretvorio vodu u vino, odnosno sok od grožđa. Zadnji put mislim da sam rekao moš je isto jedna fermentacija, znači postaje tek lagan alkohol. Pretvorio je u sok od grožđa. Jer da je uistinu pretvorio vodu u vino, počinio je grijeh i naveo još druge da pogriješe. I onda više nije bezgrešan kao što Biblija govori. Sad ćemo doći do toga. Isus Krist je zadnje žrtveno janje, što je bilo zahtjevano. I ta krv koju je Krist prolio je bila čista krv, znači bezgrešna. Onda je uistinu pretvorio vodu u alkoholno piće, zgriješio jer ne može biti savršeno janje. I onda njegova krv koja je prolivana na križu ne bi bila dovoljno uopće jaka da opere sav grijeh svijeta. A vidjeli smo u prošlim lekcijama u Efežijima 1.7, proći ćemo sad ponovo kroz neke versove i vidjet ćemo. Nije pretvorio u alkoholno piće. Zato je važno da dan i noć studraš i učiš i čitaš Bibliju. Ovo učenje meni bi trebala jedna ekstra lekcija, sat, 2, da prođemo kroz ovo detaljno. Sad ću dati nešto samo malo, osnovno, zagrebat ćemo površinu, ali možeš i sam čitati, učiti, studirati. Ima i drugi YouTube kanala koji je preporučen za sve koji znaju engleski, ima Brother Robert Breaker, ima Jenna Kim, ima Matt Crane, ima na njemačkom Niko, u Minhenu pastor, ima puno drugih braća i sestara koji možeš gledati ako znaš druge jezike. Engleski, njemački.
Ima mnogo braća i sestara koji rade isto ovakav učenje. Znači, pogledajte, imam 5.19. Tu kad smo već. Imam 5.19 koji kaže, tad mu Isus govorio i rekao, uistinu isto kažem vam, sin ne može ništa činiti sam od sebe, već čini što vidi da otac čini, jer sve što on čini, to isto i sin čini. Otac i sin su jedno, vodu u krv i vodu u sok od grožđa. Sok od grožđa i predstavlja njegovu krv. Uzmite i pijte od ovoga svi kad je Krist rekao. On nije mislio na alkoholno piće, oni su pili sok od grožđa. To su sad uistinu napredne i detaljne velike lekcije koje ćemo proći isto jednog dana kad bude bila Božja volja. Ali poanta je tome da vidite, ako riječ Božja kaže da su oni jedno, znači što čini otac, čini i sin. Vodu u krv, odnosno sok od grožđa predstavlja krv, ili on rekao da će se ta krv proliti i to je novi zavjet. Zato on i rekao mami tamo da nije još njegovo vrijeme došlo. On je nešto pričao. Krista nije razumio masa ljudi. Čak i njegovi apostoli, ste čitali Novi Zavjet, njegovi apostoli ga nisu razumili koji su bili s njim. Zašto ti misliš da ćeš pročitati onda jednom Bibliju i onda ćeš moći reći ja razumijem sve? Ne, dijete Božje. Ne, dijete Božje, ne. Pa Biblija se čita ne samo jednom kad prođeš kroz knjigu, stavit ćeš sa strane i reći ćeš ja sam pročitao Bibliju, sve znam. Ne, nastavi čitati dalje, kreni s početka. Pa si onda izaberi riječ, recimo laž. Pa uči, gledaj, traži laži. Ima puno drugih materijala. Ne znam je li ima na hrvatskom. Ali ima ovakvih knjiga, zovu se Handy Reference, Concordance. Uzmiš na primjer jednu riječ, kingdom ili kraljevstvo. I tu će ti pokazati gdje se sve u Bibliji nalazi riječ kraljevstvo. I onda ideš od ti versa do versa i tražiš i gledaš o čem se priča, o čem se radi. Versa versom, skriptu sa skriptom, što znači traži, istražuj. Gledaj, čega ima u Novom Zavjetu, ima u Starom Zavjetu, što ima u Starom Zavjetu, ima u Novom, traži poveznice. Crtaj točkice, povezuj i vidit ćeš veliku, veću sliku. Zato Bog kaže, moramo dan i noć ostati u njegovoj riječi. Ne možeš samo jedan dan, jednu noć i to je to. Ne, zauvijek dok si živ, od onog trena kad se ponovo rodio, dan i noć moraš ostajati. I onda će ti Bog pokazati više, onda ćeš se penjeti sve više stepenicama. Što znači, bit ćeš sve više bliže njemu, imat ćeš veću spoznaju o njemu, bit ćeš više nalik na Isusa Krista. I to ću vam nešto još dati na kraju. Jedan zlatni nugget, što bi rekli Amerikanci. Što otac čini, to čini i sin. Znači, Bog je demonstrirao svoju moć, svoju božanstvenost, to Isus Krist isto napravio. Zbog toga što je on to demonstrirao, oni su mu povjerovali. Zato Krist je rekao, blaženi oni koji nisu vidjeli. Mi nismo vidjeli to pretvaranje vode u sok od grožđa, ali vjerujemo. Ja vjerujem. Nisam vidio, ali 100% sam siguran da znam zašto sam tražio i povijesne dokaze. Kad sam tražio istinu, uopće nisam tražio istinu. Kad sam nešto proučavao van Biblije, van vjere, mene je u biti to dovelo. Kad sam gledao, sad ću vam reći o čemu se radi, kad sam učio kakva je zemlja, da li je zemlja okrugla ili da li je zemlja ravna ploča. Jer sam vidio da ima mnogo laži vani. Puno laži, da sam shvatio da u cijeli život sam živio laži, da su me školovali lažno. Čak roditelji, škola, sistem, sve, religija, sve je lažno. I laž. I počelo mi to smetati, htio sam znati istinu. Zapalio sam se za istinu. I sve me je dovelo do Isusa Krista, do Biblije. Onda sam mislio kako opet Biblija, izašao sam iz te katoličke crkve. Ne želim biti učesnik u tome. I nastavim dalje. I sve se vrti oko Isusa Krista. Onda sam vidio da i van Židova su ljudi pisali o njemu, pisali su u Bibliji, pisali su Židovima previše dokaze. Onda kad uzmeš ovu knjigu i danas ljudi iskopavaju, nalaze i pronalaze skripte, manuskripte, tekstove, knjige, zapise ovih knjiga, jer braće i sestra nisu imali printer, samo stisne enter, isprintamo se knjiga. Ne, oni su morali pisati rukom.
Zato su možda i bolje znali nego mi skriptu danas. Šta je bilo da mi danas moramo, da imam knjigu Ivana, moram ju pisati. Koliko bi vremena trebalo i koliko bi tek zapamtio da sam možda i prepisao. Koliko bi ona tek možda bilo i bolje. Braće i sestre, mi danas imamo gotovu knjigu, ne želimo i ni otvoriti. Zašto? Što može biti više važnije od Boga koji je umro na križu za nas? Svoju krv je dao da bi mi imali život vječni ako vjerujemo u njega i ako mu to priznamo u ustima. Da vjerujemo u to što je on napravio, da to nas može spasiti, nešto mi učinimo. Znači, i to smo vidjeli, možete vidjeti ponovo. Pročitat ćemo ponovo. Ponavljanje, to je ono što je Krist radio. Oni 9 metoda učenja Krista, to smo vidjeli, Krist je dosta se koristio ponavljanje, napisat ću. Ovo ne spada sad u ove 1 do 4 versa, ali ponavljanje, braće i sestro, zašto? Pa kad si svaki dan u riječi, čitaš i učaš i moliš i studiraš i ponavljaš i prisjetiš se i vraćaš. Ja isto, braćo i sestro, neka nemojte se zavaravati. Moram uzeti fascikl, lekcije koje smo radili i moram otići kroz njih i pogledat neke versove. Da se čovjek prisjeti. Jer što se više zaokupiraš sa riječju Božjom i sad to pomnoži kroz nekoliko godina, 10-20 godina, naravno da ćeš više znati, da ćeš imati više mudrosti, znanja, razumijevanja i spoznaje u Bogu. Ali moraš ustrajati u tome, biti uporan. Upornost. Krist je bio uporan za nas. Znao je kroz što će proći. A nije odustajao. Umro je za mene, za moje grijehe, za tebe, za tvoje grijehe. A mi ne možemo biti uporni malo čitati knjige. Ako što je kroz on prošao, kroz batine, šamaranja, pljuvanja, udarce, bio je žedan, nisu mu dali ni vode da pije. A mi imamo vode na izobilje. Ja te ko tuče svaki dan? Mene ne. Mislim na ove batine ovako kao Isus Krist. Dobio sam ja batine i od oca. I zasluženo i nezasluženo. Mislim od tate, zemaljskog oca. Nebeski je jedan otac. Ali te batine što sam ja dobio, to se ne može usporediti s ovim. Ja nisam išao 3 dana i 3 noći u paklu. Ljudi moji, ako ste čitali Bibliju, onda znate kako je pakao. I trebali bi imati pojma, bar do sada malo i o paklu, jer smo i na početku ovoga YouTube kanala, mislim da je bilo u lekciji grijeh, radio sam u paklu, opisivao sam neke stvari u paklu. Da čovjek zna. Škrgut zubi, plač, vječne muke, u ognju koji se ne gasi, zauvijek. Zauvijek. On je bio 3 dana i 3 noći radi nas. Mi to ne moramo. Niti ćemo ikada biti. Krist nas je spasio od toga. Uzmimo i čitajmo riječ Božju, zahvalimo se. Trebali bi ljubiti ovu knjigu i dan noć ovake držati u sebi, braniti ju kao svoje oči u glavi. I ti i ja, svi koji smo ponovo rođeni. I oni koji nisu, da bar znaju i da znaju, trebali bi isto to raditi. Ivan 1.1. Ne znam koliko će lekcije trajati, koliko god traje. Bili smo na godišnju, vratili smo se, ovo je prva lekcija. Neka traje, koliko je Božja volja. Neću uopće da se zamaram, vidio sam da i druga braća i sestra rade lekcije po 2 sata, sat i po, kako bude. Onaj ko bude imao volju i ljubav prema Bogu da uči, onda će i gledat i sat vremena i 2 sata. Ako mu je 2 sata previše, možda nema koncentracije ili čak nema vremena, podijeli si u 2 dijela, negdje presjeci video, nađi negdje točku video gdje ćeš presjeći i pogledaj drugi put. Niko te ne sili da u 2 sata pregledaš video, lekciju.
U školi smo sedli po 6, 7, 8 sati. Učili smo gluposti, nebuloze i laži. U početku je bio on riječ. I on riječ. Sin. Isus Krist. Bio je Bog. On je u početku bio s Bogom. Sve je po njemu postalo i ništa što je postalo nije bez njega postalo. U njemu je bio život i život je bio svjetlo ljudima. Isus Krist je riječ. Isus Krist je Bog. To smo prošli u zadnjoj lekciji. Ne može mi više niko reći poslije zadnje lekcije da Isus Krist nikada nije rekao da je on Bog i da nije zapisano da je on Bog. Šta je rekao đavo? Matej 4. Ponavljajmo, braći i sestre, ponavljajmo, braći i sestre. Pogledajmo Ivan 16:28. Braći i sestre, što više sam u riječi, što više čitam, i kad tijelo neće, kad neće, bori se da uzmem knjigu, da je čitam, ma natjeraj se, bar pročitaj kapital 1. Samo učini ono što je protiv volje tijela. I da pročitaš jedan kapital u tom trenu kad tijelo neće, već si pobjedio. I drugi put će ti ta bitka biti lakša. Razumiješ? Borite se i tražite za pomoć Isusa Krista da se bori s vama i da donese pobjedu. Jer Biblija kaže da smo više nego osvajači kroz njega koji nas voli. On ima moć, da može pomoći u svemu i da ponesemo mi svoj križ i da uzmemo svoj jaram. Da dođemo njemu, on će nam dati jaram. Njegov jaram je lagan kao pero. Teret kao da ga ni nema. A mi smo ti koji volimo si teret na vrat nastavljati. Ivan 16:28. Izašao sam od Oca i došao na svijet. Ne može biti čišće nego ovaj vers. Izašao sam od Oca i došao na svijet. Ovaj vers prije. Jer vas sam Otac voli. Nadalje ostavljam svijet i odlazim k Otcu. Izašao je od Oca, došao je na svijet, izvršio je volju Očevu, izvršio je zadatak, ispunio sve što je Otac od njega očekivao, svu njegovu volju, do smrti na križu i vratio se nazad do nebesa. Zato mu je Bog Otac i dao sve, to smo već prošli do sada, braći i sestre. Učinio je sve što mu je bilo naređeno i otišao nazad na Otcu. I ovo čudo, taj znak, sve te znakove čudesa što je radio, miracles, vodu u sok od grožđa što je pretvorio, sve je vidio od Oca, sve je naučio od Oca. Djeca bi trebala biti slika i prilika svojih roditelja. U našem slučaju, našeg oca. Mi bi trebali biti, kad pogledaš jednog ponovo rođenog kršćanina, uistinu bi trebao pogledati tog čovjeka i reći, uistinu je ovo dijete Bože, odnosno čovjek Božji. Prepoznaćete po tvom jeziku. Kad počnu njegove Božje riječi iz tvojih usta izlazi. Dok drugi budu panikčarili, skakali, ti ćeš biti miran. Jer znaš da ovo sve mora proći. I znaš da si prolaznik na ovom svijetu. Da tvoja zadnja destinacija uopće nije ovaj svijet. Imamo ovdje zadatak isto kao što je Isus Krist. I trebamo ga izvršiti i onda će doći Isus Krist po nas i uzet će nas u nebesa. Jer da je Krist uistinu pretvorio vodu u vino, vino je alkoholno piće, vino uopće ne služi uopće ničemu, možeš se samo napiti i škodi tvom tijelu. A rekli smo da Biblija u 1. Korinčanima 6, 19 i 20
nešto ima za reći u vezi našeg tijela. Što? Zar ne znate da vaše tijelo hram Duha Svetog, koji je u vama, kojeg imate od Boga, te niste svoji? Jeste cijenom otkupljeni, stoga proslavite Boga u svom tijelu i svom duhu koji su Božji. Poveži se odmah na Rimljane 12:1-2. Odmah se poveži na to. Rimljane 12:1-2. Zaklinjem vas toga, braćo, milosrđem Božijim. Prinesite svoja tijela na žrtvu živu, svetu, ugodnu Bogu, kao svoje razumno bogoslužje. I ne suobličujte se ovomu svijetu, nego se preobrazujte obnavljanjem svog uma, da biste mogli ispitati što je volja Božja, što je dobro i ugodno i savršeno. Znači, tvoje tijelo, moje tijelo treba biti živa žrtva Bogu i to je njemu ugodno. I to je njemu, on to smatra sa razumnom bogoslužjem. Evo, poveži se ova dva versa. Tvoje tijelo je hram Božji, u njemu prebitava Duh Sveti, nije od nas, nego je od njega. To mu prinesi kao živu žrtvu. Jer nemamo altar, mi ne moramo raditi ono što rade Židovi u Starom Zavjetu, jer to odnosi se na Židove, Levitski zakon i ponovljeni zakon, ne za nas. Mi ne možemo to napraviti, ali možeš nešto drugo napraviti. To je tvoj križ. Svoje tijelo predaj njemu na službu, da on se koristi s tobom, sebi na čast i slavu. Što znači, u svom tijelu prestani raditi sve što je tjelesno i svetski, nemoj griješiti, idi i ne griješi. Tako i mi. Jer da je pretvorio uistinu vodu u vino, u alkoholno piće, Krist je znači na toj svadbi potočio svima alkohol i svi su se napili. Jer piše ovdje kad su se napili kao dobroga vina, odnosno dobrog soka grožđa, onda se donosi loše. To je ono što ljudi danas znaju filozofiju. Prvo im daš dobrog vina, kad ljudi se napiju, onda im daje lošeg, jer onda više ni ne znaju je li to dobro ili loše, bit će mu sve dobro. Nije uopće u tom smislu se govorilo, nego sok od grožđa. Sok od grožđa. Jer kad se navikneš na sok od grožđa dobrog, kad ti donese neko malo nešto lošije, nećeš više ni primijetiti toliko razliku. Ali kad cijelo vrijeme piješ nešto loše, jedanput ti neko donese nešto dobro, onda će biti, wow, ovdje je nešto drugačije, bolje, što si mi dao do sada. Taj sok od grožđa, smo rekli, predstavlja krv Novog Zavjeta. Ta krv ima moć za nas od period grijeha. Ta krv, to simbolično sok od grožđa, ne vino, ne alkoholno piće. Alkoholno piće ubije, ja to najbolje znam. Kad budem dao svoj testament, ja ću vam ispričati svoj testament, svoju svjedodžbu ću vam predati kakav sam čovjek bio prije Isusa Krista i kakav sam postao čovjek, novo biće sad kad imam Krista. Ja ovo najbolje znam. I nisam jedini koji zna. Našao sam ih još u Bibliji koji su imali problem sa alkoholnim pićem i vinom. Jer alkohol je uglavnom taj koji će navesti na još rodica više grijeha. Onda po tome znači, ako uistinu Krist pretvorio vodu u vino, on je prouzrokovao jako puno grijeha. Ako tvrdi Biblija da je Isus Krist Bog i da je svet i čist bez grijeha, bez mrlje, bez fleke, onda više ta ne drži vodu. To sve propada u vodu, ljudi. To onda više ne može stajati tako kao fundament. Jer ako neko tvrdi da je bez grijeha, a pretvorio vodu u grijeh i potočio drugima grijeh u čašu, još ih je naveo na još više grijeha. Nemoguće. Zato kažem, nije vodu pretvorio u vino, nego sok od grožđa. I ta krv predstavlja nama
novi život, novi početak. A ovdje kad je Bog pretvorio vodu u krv, u toj rijeci, sve ribe su pomrle. Ali ovdje ova krv spašava. Ta krv na tom križu, zadnjeg žrtvenog janjeta, Isusa Krista spašava, pere nas od grijeha, čisti nas. Daje nam život vječni. Ovdje nije bilo, ovdje je sve umrlo u toj rijeci. Znači, pogledajmo Rimljanima 4:7. Blaženi su oni koji su nepravde oproštene i koji su grijesi pokriveni. Obrisat ćemo sad ovaj dio pa ćemo napisati dalje. Ne znam uopće koliko video traje. Sad ću obrisati ploču. Obrisat ćemo ploču, pa ću pogledati na mobitelu, samo ukratko da vidimo ćemo nastaviti dalje ili što ćemo napraviti. Sat vremena i 6 minuta. Mogu bi ju brzo. Evo, zapisat ću vam, radi vremena ću vam zapisati versove. Zapisat ću vam versove pa si pogledajte doma za domaću zadaću, kao i u školi. Tako i ovdje, za domaću zadaću. Kološanima 1.14. Evo ovako, Rimljanima 4.7, Efežanima 1.7, 1. Ivanova 1.7, Kološanima 1.14. I vidjet ćeš uistinu da krv Isusa Krista je za tebe život. Život jer perete od grijeha. Svog grijeha. Posle ove lekcije radimo o sigurnosti u vječno spasenje. Jedno spašen, uvijek spašen. Alkohol ti ne može dati niti život vječni, niti te čisti, niti te pročišćuje, niti je dobar na bilo koji način. Pogledajte posle ovoga, kad pogledate da je krv život i šta u biti krv radi, pogledaj si vers u Hebrejima, Pogledaj, taj vers smo već napominjali, jer bez proljevanja krvi nema. Pogledaj. I pogledajmo Rimljanima 3.25, samo da pogledam nešto. Ovo ću vam pročitati. Rimljanima 3.25, ili važan vers. I kaže, i opravdani su besplatno njegovom milošću kroz otkupljenje u Kristu Isusu, to je 24. vers. Možemo staviti onda Rimljani 3.24-25, kojega je Bog postavio da bude pomirilište po vjeri u njegovu krv, da bi po strpljivosti Božoj objavio svoju pravednost zbog oslobođenja od prethodno učinjenih grijeha. Pročitaj ponovo, prođi kroz ova 4 versa, pogledaj ovdje bez prolijevanja krvi čega to točno nema i onda odi na Rimljane. Točno ovim redoslijedom. Dobiješ sliku šta ta krv čini za tebe. Ponovo, kao što sam rekao, nema evanđelja bez prolijevanja krvi. Kao što smo rekli, nema.
nema. Rimljanima 4.7, Efežanima 1.7, 1. Ivanova 1.7, Kološanima 1.14, pogledaš Hebrejima 9.22 i onda na Rimljane 3.24.25. Ne može alkohol nikako predstavljati krv Kristu. Ništa čisto iz alkohola nije proizašlo. Samo grijeh. 1. Korinćanima 5.21. Koja kaže, jer ga je on učinio grijehom za nas. Znači, Bog je učinio Krista grijehom za nas. I uzeo njega i on je platio cijenu za sav grijeh, jer je Krist postao grijeh. Dobro si čuo. Poslušaj još jedanput. Jer ga je on učinio grijehom, promijenio ga je, postao grijeh i Bog ga je kaznio kao da je grijeh sam Isus Krist. Njega koji nije poznavao grijeha. Da mi u njemu postanemo pravednost Božja. Učinio ga je grijehom, a on nije ni poznao, nije ni znao za grijeh. Čist kao, ne znam, nema ništa na ovom svijetu s čim bi se mogao Krist opisati, usporediti njegova čistoća, njegova svetost, njegova božanstvenost. Jer nije bio ukaljan s ovim, kao mi. Čist. Boga učinio grijehom, on nije ni znao. Nije ni znao za grijeh. Ni palo mu na pamet. Zadnje otišao je na križ radije nego što će počiniti grijeh protiv Oca. Otišao je na grijeh. Otišao je na križ. Umre takvom smrću kao da je sam on grijeh. Radi nas. Hebrejima 4.15. Ne, poanta sad u ovim versu što ću vam dati. Hebrejima 4.15. 1. Ivanova 3.5. 1. Ivanova 3.5. Naglasi k tome da u Isusu Kristu nema grijeha. Kako bi onda mogao vodu pretvoriti u vino i poslužiti ljudima? Alkoholno piće da se ljudi napiju. Ne može ljudi. Onda bi morali maknuti ovo, nema. Nije ni znao grijeh, niti nema grijeha, ali ga Bog je učinio grijehom. Da mi možemo biti pravedni. Povjeri to što ćemo povjerovati u ono što je on napravio na križu, ljudi. Jer ako do sad to nismo shvatili, onda ne znam kad ćemo shvatiti. Hebrejima 4.15. Jer nema takvog velikog svećenika koji ne bi mogao suosjetiti se s našim slabostima, nego je bio u svemu iskušan poput nas, a ipak bez grijeha. Bez grijeha. Ni 1, 0, 0, nada, ništa, nikakav grijeh, nikakva fleka, nikakva mrlja, 0, ništa. 1. Ivanova 3.5. Jer od davnine su se tako ukrštavale svete žene koji su... Samo izvinite. Ovo je Petrova, izvinite, kriva poslanica. Odmah nekakve druge stvari se pričaju koje nisam htio pričati. Tako je jezik malen ud. Samo malo, 1. Ivanova 3.5. Opet krivo. Izvinite. Napokon. 1. Ivanova 3.5. 1. Ivanova 3.5. I znate da se on očitao da bi oduzeo naše grijeha, a grijeha u njemu nema. Sad piše glupo, nema.
Nema. U njemu grijehu nema. Nema, nije znao za grijeh i bez grijeha, ali je postao grijehom. I on je platio kaznu, a kazna za grijeh je smrt, Rimljanima 6:23, da bi mi mogli biti pravedni po vjeri. Efežima 2:8-9, spašeni smo po vjeri, ne po djelima, da se ne bi ko hvalisao, i to je dar Božji. Nije od nas, nego je dar Božji. On je pretvorio Isusa Krista u grijeh, da ga kazni, da bi mi mogli imati život vječni. Blaženi mi koji vjerujemo, a nismo vidjeli. Jer da je Krist uistinu pretvorio vino u vodu, otvorimo Jakovljeva 1:13, zapišite se, 2. Korinćima 5:21, Hebrejima 4:15 i 1. Ivanova 3:5. Govorio sam i prije, reću vam opet, uzmite si bilježnice, teke, što god imate, iskoristite sve, pišite si lekcije, morat ćete ponavljati si, kao što i ja uzmem, pa ponovo pročitam. Da ponovim, da mi sjedne u glavu. Jer kad dođeš u razgovor, u komunikaciju s nekim i počneš pričati ove riječi, da moraš nešto i znati. Kako ćeš govoriti o Bogu, kako ćeš govoriti o Bibliji ako ne čitaš, onda bolje zatvori usta. I onda kad ti počneš govoriti, kad počneš da ti teku ove riječi iz tvojih usta i počneš živjeti po njima, onda će ti doći Satan i on će se petljati među riječi. Ko što se meni zapotljio, 2 puta pregledao sam ove videe i gledao sam, upotno mi se jedan put kad sam spominjao Martin Lutera, mislio sam u Njemačkoj Martina Lutera, izgledao mi Martin Luther King, taj King iz Amerike, on uopće se ne može pariti s ovim Martin Lutherom iz Njemačke, nisu uopće dva ista lika. Isto kao što sam rekao da je Krist pretvorio vodu mislio sam reći u sok od grožđa, rekao sam mošt, zašto ne znam. Mošt je u biti isto fermentacija i praktički postaće vino, alkohol. Sok od grožđa, 0 alkohol. 0. Možeš se napiti koliko hoćeš i napijati se soka od grožđa i dobro se napij sok od grožđa, zahvali se Bogu. Ali stanje svijesti tvoje se neće promijeniti. Neće. I nećeš napraviti ništa sramotno. 1. Jakovljeva 1:13. Jakovljeva poslanica 1:13. Nije 1. Jakovljeva, nego Jakovljeva 1:13. Izvinite. Nema nitko kad je iskušavan, ne kaže Bog me iskušava, jer Bog ne može biti iskušan zlom, niti on nikoga ne iskušava. Šta mislite da je Krist pretvorio vino u vodu da iskušava ljude? Ne. Riječ Božja kaže da on ne iskušava nikoga. Bog ne iskušava nikoga. Nikoga. Tu smo si sami krivi. Izreke 21. Znači, niti ih iskušavao, niti ih je navodio na grijeh. Alkohol i grijeđi rađaju, kao što smo rekli, mnogo drugih. Pogledamo Izreke 21. Poslije psalma Izreke 21. Koji sam vers uzeo? 20, izvinite, Izreke 21. Izreke 20, vers 1. Vino i podrugljivac, žestoko piće, donosi bijes i tko je njime zaveden nije mudar, znači nisi mudar. Nisi mudar, znači nisi mudar, što znači da uopće nemaš znanja, niti možeš to sprovesti. Ako se vataš alkohola, žestokog pića, nisi mudar. Nemoj se vatati alkohola, nisi mudar, sad ćemo doći zašto. Pokazat ću vam 2 primjera u Bibliji što se desilo. Gdje su spašeni ljudi, Boži ljudi su vatili alkohol, što ih se desilo. Nemoj se toga vatiti. Pogledaj Hošeja 4:11. Ja ću malo, nema malo, ni malo.
Nimalo ništa, ni kapi. Ne pi. Ne pi. Hošeja 4. Evo Daniel, evo ga. Hošeja 4.11. Bludništvo, vino i mošt zarobljuju srce. Bludništvo, vino, mošt. Tu se zarobljuješ sam sebe, srce. Kao što Jude i škarite srce bilo zarobljeno novcem, bludništvo, vino i mošt, jaka pića, alkohol će ti zarobiti srce. Meni se desilo u životu. Koštalo me života. Ali Bog ima milosti pa mi je dao još jednu šansu. Maknite se od toga, ovo je zlo. Ovo je zlo. Koliko nesretnih obitelji zbog ovoga se raspalo, koliko je žene i djece, čak i muškaraca, prošlo kroz muke i patnje zbog alkohola. Koliko je izgubilo život ljudi zbog alkohola, što je neko sjeo za volan i napio se, poginuo samo zašto je neko bio zaveden vinom, moštom, rodilo je bludništvo. Nije ovo bez veze, Bog stavio bludništvo sa vinom i moštom, znači sa alkoholom skupa. Nije bez veze Bog naveo bludništvo. Zašto nije napisao laganje, vino i mošt? Ne, nek stavio je bludništvo. Jer tu se nešto dešava kad čovjek počne piti alkohol, jaka pića. Dolazi do nečega. Nešto će se desiti. Nešto će se desiti. Sad ćemo vidjeti. Prije nego što vidimo, pogledajmo knjigu Habakukova 2.15. Habakuk 2.15. Ljudi, bježite od alkohola. Bježite. Ja vam mogu reći iz osobnog iskustva, bježite. Bio sam pijanica. Alkohol me napio. Oduzeo mi je život na 10 minuta. 10 minuta sam bio klinički mrtav. I onda tek nakon 10 minuta, kad su već praktički mogli proglasiti moju smrt, onda su se čudili, ustao sam. Živ nakon 10 minuta, posle smrti i alkohola. A da ne govorim se dalje što je dolazao s alkoholom. Bježite od ovoga. Krist nije pretvorio vodu u vino, ljudi, jer bi naveo ljude na bludništvo. Na bludništvo na ostale stvari, znači kontradiktirao bi sam svoju riječ, znači ne može stajati, ali kontradikcija. Znači, Hošeja, izreke, Jakov, puno je Biblija, daću vam sad 2 primjera. Šta se dešava zbog alkohola, ponovo rođenim, odnosno spašenim ljudima u Starom Zavjetu, što se desilo ljudi zbog alkohola. Habakuk 2.15, nismo još došli do ta primjera. Jer onome tko bližnjemu daje piće, tako mu daje svoj mijeh, te ga i opija da bi promatrao golotinju njegovu. Golotinja, bludništvo, znači nešto je seksualno seksualno je povezano sa alkoholom. Što hoćemo onda reći da je Krist pretvorio vodu u vino, dao ljudima da piju, onda su imali nekako bludništvo, nekakvu golotinju, nešto se... Ne! Nikako ne da Bože! Zato je važno 2. Timoteju 2.15 ljudi. Pravilno dijeljenje riječi istine. Da, neke versove možeš doslovno shvatiti. Ne možeš sve. Da, neke imaju jednu aplikaciju. Da, neke imaju duplu i troduplu aplikaciju. To ćemo sutra, sutra, malo sam sebe nadmašujem. Iduće lekcije ćemo to moći pokazati. Gdje imaš jednom potvrdu nečega, duplu potvrdu nečega i čak troduplu potvrdu nečega. Neki versove možeš aplicirati fizički, fizikalno, neke samo duhovno, neke fizikalno i duhovno. Pogledajte što kaže riječ Božja, da sa alkoholom je povezano bludništvo, golotinja, seksualno. Znači, alkohol je nikako no go, no. Bogu, no. Čak imaju oni koji kažu, pa da, ono Zavjet kao popi malo vina za trbuh i probleme. Ne vina, nego sok od grožđa. Alkohol ti neće reći nikad probleme, alkohol će ti natovariti probleme na leđe.
Bježi od toga. Sad ću vam dati dva primjera. Sad ću vam dva najbolja primjera u Bibliji sad ovoga točno što smo rekli. Isus Krist je čist, ne zna, nema, niti je nađen grijeh u njemu. Oni su plaćali ljude da lažu, da tobože nađu grijeh u njemu. Nisu mogli, nije bilo grijeha u njemu. Ali nešto se našlo drugo u nama. U Kristu ne, ali u nama da. Pogledajmo primjer Noa. Noa je prvi primjer, nažalost, prvi čovjek koji je spašen po vjeri i djelima, a nažalost je prvi primjer baš ovoga. Alkohol ili vino i golotinja. Znači nešto seksualno, bludništvo. Pogledajte novim primjer. Postanak 9. Postanak 9, 21, 23. Nažalost i ja spadam ovdje. Dok nisam znao za Krista, dok se nisam ponovo rodio, dok nisam prihvatio njegovu krvnu žrtvu za oprost mog grijeha, nažalost i ja sam pripadao ovdje. Jesam. Nažalost. Da mogu vratiti se unazad, promijenio bi sve, ne mogu. A sad ovaj život koji imam, koji mi prosto, koji mi Bog daje, poklanja, onda ću iskoristiti za njega. Više neću piti alkohol, vino, golotinje, seksualno bludništvo, nego ću točiti u sebe vodu života, kruh života, Isus Krist. Hranit ću se s njegovom riječi. Bog je rekao da trebamo živjeti po njegove svakoj riječi koja izlazi iz njegovih usta, ne samo od kruha, znači ne samo od tjelesnog, nego duhovno. Kako će znati duhovno? Evo je ovdje. Evo je ovdje. Biblija, Biblos, riječ Božja, skripta, kako hoćeš. Postanak 9, 21. Pogledajte primjera novinog, nažalost. Pa se napio vina i opio i onda se otkrio nasred svog šatora. A Ham, otac Kanana, opoze golotinju svog oca i rekao dvojici braće svoje vani. Uto su Šem i Jafet uzeli u grtač i obojice ga položili na svoja ramena te su išli na traške i pokrili golotinju svog oca, tako su lica njegova bila okrenuta natrag, pa nisu vidjeli golotinju svog oca. U ovom slučaju je pio alkohol, golotinju, napio se i vidjeli oca golog. Ocov golog. Dalje ne želim ne razmišljati. To je sramota. Znači, pokrivali Isusa unutar da ga ne vide. I onda su ga, ne mogu se ni zamisliti, pokre ga u one traške. Kad su ga pokrili, onda su ga mogli umotati da ga iznesu, vjerojatno da ga odnesu ženi njegove, da ga ona obuče ili ne znam što. To radi alkohol. Pogledajte sad još ovaj primjer. Ovo je samo zagrebo površinu. Ne znam. Biblija točno ne govori točno šta se desilo, govori se o golotinji. Meni je dovoljno. Golotinja, znači, neko će vidjeti tvoju golotinju. A neko kad vidi golotinju, zna se kud ide. U bludništvo, seksualno. Zašto? A baš zbog ovoga seksualnog bludništva i golotinje, taj svijet u doba koje je živio Noa, taj narod je bio i kažnjen sa poplavom. Evo ti, to smo mi ljudi. Vjerovao je, učinio je arku, znači djela, spasio se, šta je napravio, odmah posadio vinograd, vino, zaspo čovjek možda je bio samo u šatoru gol, zaspo je, ali je bio gol. Dao je priliku drugom da počini grijeh. Samo što je pogledao i onda možda u glavu zamisli, dovoljno je, ne mora ništa napraviti, ali ušli u glavu, zamislio, gotovo je, zakaljao si se. Razumiješ, jel shvaćate što hoću reći?
samo što se spasio. Pogledajte drugi primjer. Drugi primjer je još gori. Isto u knjizi Postanka. Knjiga Postanka 19, 30, 38. Lot. Čuli smo svi za Lotovu ženu. I poznamo svi Lota po njegovoj ženi. Hajmo upoznat Lota malo drugačije. Pa da mi ne učinimo isto. Poglavlje 19, 30, 38. Pročitat ću sve. Zatim je Lot otišao iz Zaora i s njim 2 kćeri njegove, pa se nastanio u gori, jer se bojao stanovati u Zaoru. I stanovao u špili i on i 2 kćeri njegove. To je znači posle kad je Sodoma i Gomora su bile sravnjate sa zemljom. Bog sravnuo u Vaservagu. Onda je prvorođena rekla mlađoj, naš je otac star, a muškarca nema na zemlji da k nama uđe, kad je običaj, kako je običaj po cijelom svijetu. Hajdemo svog oca opiti vinom. Ne možeš piti sok grožđa, ali nećeš biti opijen. To je ono što sam rekao, ne možeš promijeniti stanje svijesti. Jer su, nažalost, oni to učinili. Znači, hajmo ga opiti. Pa ćemo s njim leći da ocu svome sjeme sačuvamo. Evo, neću dalje ni čitati, staćemo na 33. versu. Odnosno pročitat ćemo. I dogodilo se sutradan da je prvorođena rekla mlađoj, evo prošle sam noći legla s ocem svojim, hajdemo ga opit vinom i noćas, pa ti uđi, legni s njim, da ocu svome sjeme sačuvamo. Tako su oca svog opile vinom i one noći, pa je mlađa ustala i s njim legla, a on je bio svjestan kad je legla ni kad je ustala. Znači da se napiju soka grožđa, moraš ostati svjestan, ne možeš promijeniti stanje svijesti i biti nesvjesno što se desilo, da se ovako nešto desilo, kao što se desilo brat Lotu. Na taj su način obje kćeri Lotove zatrudnjale sa svojim ocem. Ne znam kako bi to upisao. Grijeh je jedno i drugo, ali ovo je po meni 100 puta gore. U Božjim očima grijeh je jedno i drugo, ali ovo i mlađe je također rodila sina i nadjela mu ime Benami, taj je otac sinova Amonovih do dana današnjeg. 33. vers, znači opile su oca vinom i spavale su s njim da mu sačuvaju sjeme, da mu rode djecu. Alkohol, golotinja, znači vino, jaka pića, seksualno nešto, bludništvo. Eto što se dešava od alkohola. Jel mislite da je Isus Krist pretvorio vodu u vino i da je ljude nasilio s time da počine nekakav seksualni grijeh, bludništvo, da razotkrije njihovu golotinju, da se ponapijaju, promjene stanje svijesti? To radi danas svijet. Nažalost, to je moja povijest. Nemoj da bude tvoja. Makni se ovoga. Makni se, bježi, kako znaš. Zato je važno, braće i sestre, da po 2. Timoteju 2.15 učimo riječ Božju. Mislim, ovo vodu u vino pretvaranje. Tu bi mogli napraviti još nekoliko lekcije, kao što sam rekao, i to bi potrajalo. Ali ne možemo sada, to ćemo raditi poslije. Većinu sad ovih važnih točka smo u biti i dotaknuli. Ima još toga, vjerojatno. Ajde, dobri sat vremena bi se još moglo o tome učiti, izvinite. Kad dođe vrijeme i kad bude Božja volja, proći ćemo i kroz to opet. Nije uopće problem. Kad bude Božja očeva volja, ne moja, ne naša volja. Kao što smo rekli, ima ponovljeni zakon. Ponovljeni zakon. Evo, drugi dio domaće zadaće. Ponovljeni zakon 8.3. Svedi u vezu sa Jošuom
1:8, Ivan 14:15 i Jakovljeva 1:22. Jakovljeva 22. To dovedi u vezu. Pročitaj versove i razmisli malo o tome. Pročitaj ova 4 versa, još bi bilo najbolje u tu bilježnicu ako pišeš, napiši ponovljeni zakon 8.3 i zapiši cijeli vers i to napravi za ove 4. I onda ih pročitaj jedan za drugim i vidjet ćeš poveznicu, vidjet ćeš nešto. Pogledamo, još nešto vam želim pokazati. Reći i završit ćemo lekciju. Da ne traje 2 sata, sat i pol vremena je u redu. Mislim da sat i pol vremena je sasvim u redu i da svako može naći sat i pol vremena za oca. Jer otac te uči. Ništa ja nisam rekao svoje usta, dao sam nekakve primjere, svoj primjer, nešto pričat, ali smo prošli opet masu versova. Evo daću vam i još nešto. Ivan 11, 25 i 26 i Rimljanima 10, 9 i 10 te Hebrejima 5, 8 i 9. Ovo je treći dio vaše zadaće. Ovdje ćeš nešto vidjet ćeš što trebaš napraviti i kad napraviš, vidjet ćeš o čemu se radi. Ali prije svega želim vam nešto pročitati. 1. Petrova 2, 21 i završit ćemo lekciju sa zadnja 2-3 versa. 1. Petrova 2, 21. Jer ste na to pozvani, zato što je i Krist pretrpio za nas i ostavio nam primjer da trebamo slijediti njegove stope. Trebamo slijediti njegove stope. 1. Petrova 2, 21. Stope njegove slijedi. Slijedi njegov primjer. Cijelo vrijeme smo učinili da Isus Krist je učitelj. Kako je učio, zbog čega je on učitelj, zbog čega je on Bog, što je on to napravio za nas, što je sve, puno toga smo biti vezano s Krista prošli. Jako puno. Pogledaj zadnje video pa ćeš vidjeti koliko sati učenja imamo samo o Isusu Kristu kao učitelju i Bogu. Gdje Biblija kaže 1. Petrove 2.21 da slijedimo njegove stope. Slijedi njegove stope. On je pretrpio. Trebamo i mi pretrpjeti. A što trebamo trpjeti? Svega. Prvenstveno trpit ćeš od tijela. Tijelo će te navesti i htjet će da činiš grijeh i da ne ideš za Bogom i Božjim, nego ideš za svijetom i svjetskim i đavoljem. I trpit ćeš tu probleme već. Tu je već tvoja borba. I fizikalna, imat ćeš i duhovnu borbu. Proći ćemo i kroz i te lekcije. Uskoro će to sad sve polako doći, sješće na svoje. A hoću vam reći, braći i sestre, kad smo već tu, pogledamo 1. Petrova 4.1. Da nešto utvrdimo. Budući da je Krist za nas trpio. A vidiš da se nešto radi sa trpljenjem. Za nas trpio u tijelu. Zašto? Zato što je postao grijehom. Istrpio je za nas da bi se vi mogli spasti, ljudi, braće i sestre. I vi ste isto misli naoružajte. Tako se mi moramo naoružati. Trpi. Jer tko je u tijelu trpio, prestao je s grijehom. Kako misliš trpi? Pa teško je zato što moraš se odupret od tjelesnog, od slatkiša, ne znam što god da imaš, teško je, trpiš tjelesno,
Ali jednom će doći dan kad ćeš ti Krist osigurati pobjedu i pobjeđeš nad tim, da ćeš biti slobodan od tog grijeha. Da, dobro je nešto i pojesti i popiti, ali i grijeh isto ako se baviš glutonijom, znači da se preždireš. Nema Bog ništa protiv da ti uzmeš jedan red čokolade danas i u redu je. Ali problem što mi ljudi danas čim otvorimo čokoladu, točimo u sebe ko vodu. A šećer je prva ubojica na ovom svijetu, ljudi ni ne znaju. Medicinski sam tehničar po struci. Šećer je ono što ljude u biti ubija i zbog čega su bolesni ljudi danas toliko. Šećer i lijekovi. Da ne ulazimo sad dalje u te teme, ali šećer, znači ono što jedemo. Nije uopće loše da uživaš u čokoladi, Bog nam je dao da možemo i u tom uživati. A zašto moramo, ako otvorimo čips, mi moramo pojesti cijelu vrećicu čipsa? Nije to samo čips. Otvorim kilu sladoleda u ljetu, pojedem cijelu kilu. Ne znamo se zadovoljiti sa malo, umjeren, biti u tome. I neki će sad reći, umjeren su svemu, zaboravi te katoličke gluposti. Stvar je o tome da ne smiješ biti pod kontrolom nečega. Ne možete sladoled, šećer, alkohol, cigareta, žene, kocka, igrice, serije, pornografija, filmovi i ne znam ko šta dalje kontrolira s tobom. Ne daj Bože da si pod utjecajem majke svoje i svog oca. Od njih se moraš odcijepiti. Jer dok živiš pod kućom svoje oca i majke nećeš nikad naći Boga. To sad govorim onima koji nisu ponovo rođeni, koji nisu spašeni. Možeš, ali koje su šanse? I Bog kaže da će ostaviti sin i majka i ocu baš radi toga da si nađeš ženu s kim gdje će dvoje postati jedno tijelo. No to sad druge teme. Pogledajmo još samo izreke 20-30 i onda ćemo završiti lekciju. Izreke 20-30 gdje kaže: modrice rana očišćuju zlo. Tako isto i udarci čine unutrašnjim dijelovima utrobe. Ovdje mi nešto ne štima, sam malo. Uzet ću, ovo je na engleskom, kralj James, 20:30 kaže: the blueness of the womb cleanses away evil, so the stripes in the parts of the belly. Aha, dobar je prijevod. Modrice rana očišćuju zlo. Nekada moramo biti kažnjeni, dobiti batinu. Ako se uporno nećemo nečega ostaviti, nekad moraš dobiti batinu, nekad moraš biti kažnjen, nekad mora ostati modrica, nekad moraju ostati plavice, oznake, da se izbije iz nas neki grijeh, neko onečišćenje. To je tako što zamisli sebe kao da si ptica u kavezu. I zarobljen si dugo i nigdje nikoga da te spasi. I odjedanputa pojavi se svjetlo i dođe Isus Krist Bog i pusti te iz kaveza i ti kao ptičica izletiš van, prvi put u svom životu u slobodu. I onda kada okusiš tu malu slobodu, bude ti neobično. Ja sad isto govorim o svom iskustvu, kako je meni bilo s Bogom. I onda kad sam izletio iz svog kaveza, iz tog grijeha, iz tog starog života, izletio sam na slobodu i bilo mi je super, ali bilo mi je nešto novo, nisam znao kako bi to shvatio, kako bi to interpretirao, kako bi se s time nosio i što čovjek onda voli se vratiti navezati u kavez, opet u robno vlasništvo gdje je bio, iz kojeg je izašao u slobodu. Takvi smo mi ljudi. Ptice, kad nas neko pusti iz kaveza, odeš i onda se vratiš nazad i sedneš nazad. Zašto? Zato što u kavezu imaš hranu i vodu ispred nosa, to je ono što i Satana radi. Hranu i vodu ispred nosa. A kad dođeš Bogu moraš tražiti, učiti nešto raditi, činiti. Ovdje ne moraš se puno truditi da bi zgriješio. Apsolutno ne trebaš. Ali da bi bio čist i da bi bio više nalik Isuse Kristu, trebaš se jako mnogo truditi.
jako mnogo truditi, čitati, učiti, biti uporan. Kad tijelo neće da se moli, pomoli se. Kad tijelo neće da čita, čitaj. Kad neće tijelo da studiraš i učiš riječ Božju, da pogledaš video, da zapisuješ što učiš tijekom videa, baš učini suprotno. Nemoj se vraćati, ja sam se isto vraćao nazad i vraćam se nekada u taj kavez i onda izletim van. Stalno taj, ne razumijem i meni nije isto jasno. Sad svaćam Pavleta što je govorio. Počitajte kapital Rimljanima 7. Rimljanima 7, bit će vam jasno. Nemojmo biti ptice koje su puštene u slobodu, a vraća se nazad u kavez i vika dajte me, zatvorite me. Za kraj htio bih se još pomoliti s vama, braćo i sestro, s vama, za vas, za sebe i za sve oni koji nisu braće i sestre. Molim ti se, Oče, i nadam se da ova današnja lekcija bila uistinu na korist braći i sestri i oni koji to nisu, a gledali su i pogledali su ovaj video, Oče, da bi shvatili i došli do istine u cijelosti, da bi shvatili da spasenja nema bez Isusa Krista i bez proljevanja krvi nema oprosta grijeha, da Isusova krv je dovoljna i ima moć i snagu da nas opere od svog grijeha. Ja te se molim za moju braću i sestru i za mene samoga da nam pomogneš da rastemo duhovno, da učimo skupa i ja sa mojom braćom i sestrom, da pomogneš meni dalje u daljnjim učenjima i da ustrajam u tom i da nastavim dalje, Gospodine, kao što Isus Krist rekao Petru da pase ovce, tako i ja, Gospodine, trebam pomoći drugoj braći i sestri, da im damo zdravu nauku i ja sam trebam zdravu nauku i potrebna mi je nauka i pomoć, Gospodine, da rastem. Molim ti se da ih blagosloviš, braći i sestrom, da ih pomogneš u njihovim trenutnim situacijama, ako uistinu robuju ili robujemo od bilo čega, s čim god da se hrvamo, Gospodine, molim te daj nas uistinu učini slobodnim, pusti nas van istog kaveza, Gospodine, ali molim te uništi taj kavez za nas, da se više ne vraćamo nazad u taj kavez, ponovo se vraćati na to robovlasništvo, na taj grijeh ili što god da to je, Gospodine. Molim te, očisti nas toga sa krvljom Hristovu, sa svojom riječju, Gospodine, u ime Isusa Krista te molim, učini nas slobodnim uistinu od takvih stvari, od nečistih stvari, zlih stvari i svega što se čini zlim i pomozi nama, Gospodine, da se naslanjamo i prislanjamo tebi, Oče, da gledamo na tebi, na naš odnos, na naše zajedništvo s tobom, Gospodine, da budemo bliski tebi, da se i nauči nas, Gospodine, uistinu molim te straha, tako da nas taj strah čini i drži podalje od grijeha. Isto te molim, Gospodine, da naša srca zapišeš svoje riječi kako bi ih mogli se sjetiti u svako doba dana i da nam pomognu tvoje riječi, Gospodine, da ne grešimo, nego da budemo uistinu više živimo po primjeru Isusa Krista i da idemo njegovim stopama kako u 1. Petrovoj 2:21 i kaže, Gospodine, da idemo njegove, slijedimo njegove stope, Sina tvoga, jer on je ispunio tvoju volju u 100%. On je savršen, bez grijeha, niti znao za grijeh, Gospodine. Nažalost, mi još uvijek živimo u ovom tijelu koje je sklono grijehu. Molim te, Gospodine, pomozi nam u toj fizičkoj i duhovnoj borbi, pogotovo u ovoj fizičkoj, tjelesnoj, jer za većinu tereta i problema koje imamo, znam i svjestan sam, Gospodine, hvala ti na tome što si mi ukazao. Znam da smo si sami krivi i odgovorni za to. Trebali bi mnogo toga držati jednostavnije i činiti jednostavnije, ali mi smo ti koji volimo komplicirati, Gospodine. Zato molim te, Gospodine, pomozi nam u našem svakodnevnom životu, da naučimo se živjeti, da naučimo pravilno raspravljati i upravljati svojim životom, svojim danom, poslom, obitelji, službom, molitvom, čitanjem, učenjem, da jednostavno bude kako je tvoja volja, Gospodine, ne naša. U ime Isusa Krista te molim, Oče nebeski. Amen. Do drugog puta, braći i sestre.